Moje ime je Ivan Hanšek i gradonačelnik sam grada Zaboka u četvrtom mandatu. Razvoj gospodarske zone u gradu Zaboku nastavlja se, gotovo bismo mogli reći, generacijski ili generacijama. Od početka razvoja industrializacije i izgradnje ZIFT-a 1936. godine pa do danas, ukupno opredjeljenje svih onih koji su odlučivali u budućnosti Zaboka bilo je okrenuto razvoju proizvodnog gospodarstva. Mislim da smo taj cilj ostvarili u velikoj mjeri, ali još ostaje puno otvorenog prostora za otvaranje i novih pogona i novih radnih mjesta. Vjerujem da ćemo uz podršku nadležnih i mjerodavnih tijela, fondova i drugih institucija taj cilj u što skorije vrijeme ostvariti.